Vježba za otvaranje kuka i nožnog zgloba. Znači, na jednom koljenom smo, dok je druga noga pod pravim kutem. Naglasak je da je težište cijelo vrijeme na ovoj nozi. Znači, nagnut ćemo naprijed tijelo, padat tu, ići koljenom preko prstiju, što je više moguće, i vratit se nazad. Napravit ćemo još par puta. Znači, idemo dolje i pazimo da se ova peta, da je cijelo vrijeme na podu, da se ona ne diže sa podloge. Napraviti cu i vratiti se nazad. Pazimo na ove kompenzacije sa donjim leđima. Dakle, želimo biti što više ispruženi ravno. Kad padamo, ako padamo, da idemo prsima ravno, bez uvijanja u donjim leđima. Dakle, zdjelica je opet ovdje ključna, da ostane ovdje zaključana. Hajmo još jedan put. Tu i vratiti se nazad. I onda imamo drugu opciju, a to je kada idemo prema dolje, otvorit ćemo cijelo tijelo prema ovoj strani, zarotirati se i vratiti se nazad. Na taj način ćemo više otvoriti ovaj unutarnji dio kuka. Ajmo još jedan put. Znači tu i ove ruke nam sežu jedna od druge i vraćati se nazad. Zadnji puta, dakle otvoriti se, paziti na ove kompenzacije u leđima, streć, koljeno preko prstiju i to je to.